Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli na još jednu video lekciju matematike za petaše. Ja sam Bosko Đerek, a danas se bavimo primjenom decimalnih brojeva. Nakon današnje lekcije moći ćete primjenjivati znanje o računskim radnjama s decimalnim brojevima u različitim zadacima iz stvarnog života. Za današnji sat matematike bit će vam potrebna olovka, gumica i bilježnica i naravno bit će vam potreban još i pribor za geometriju. Pa krenimo. Pogledajte prvi zadatak, pažljivo ga pročitajte, riješite u bilježnicu, video u ovom trenutku pauzirajte, a onda kada budete spremni možemo zajedno pogledati rješenje. U ovom zadatku trebali smo odlučiti što je povoljnije za nas. Kupiti paket u kojem se nalazi 10 vrećica kvasca za 8,99 kuna ili paket u kojem se nalazi 6 vrećica za 5,1 kunu. Dakle, kvasac je neizostavan dio recepta za pravljenje domaćeg kruha, za kojeg sam siguran kako ga znate napraviti. Međutim, došli ste u trgovinu i imate dva pakiranja. Morate odlučiti što je povoljnije za vas. Do rezultata i odgovora na pitanje što je bolje za vas, što je jeftinije kupiti, doći ćemo naravno dijeljenjem. U prvom slučaju podijelit ćemo 8,99 stotinke kune, 8,99 lipa, sa 10. Kad podijelimo, dobivamo rezultat da je to 0,899 tisućinki kune. Odnosno, kada bismo ovaj rezultat zaokružili, to bi bilo 0,90, odnosno 90 lipa. Za drugi paket dijelimo 5,1 kunu brojem 6. 5,1 podijeljeno sa 6, to je 0,85. Dakle, sada kad usporedimo ova dva rezultata, vidimo kako je povoljnije kupiti 6 vrećica za 5,1 kunu, jer u tom pakiranju jedna vrećica košta 85 lipa. Slijedi drugi primjer za vas. Dakle, pažljivo pročitaj zadatak. Riješi ga u bilježnicu. Video u ovom trenutku pauziraj. I kada budeš spreman, pokreni video ponovno. Dakle, u ovom zadatku trebali smo odrediti što je bolje za jedan košarkaški klub, angažirati Dominika ili Nikolu. Tu nam je tablica i u tablici su podaci o uspješnosti tih dvaju košarkaša u pokušajima za 1 poen, za 2 poena i za 3 poena. Ti su rezultati zapisani u obliku omjera. Dakle, svaki omjer nam govori koliko pokušaja i koliko uspješnih. Kada podijelimo ta dva broja, u prvom slučaju, za Dominika dobivamo da je koeficijent uspješnosti, tako ga možemo nazvati, 0,625 tisućinki, a za Nikolu približno 0,526 tisućinki. U ovom aspektu košarkaške igre uspješniji je naravno Dominik. Idemo istu analizu napraviti za pokušaj za dva poena. Dominik je od 50 pokušaja imao 25 uspješnih. Kad 25 podijelimo sa 50, dobivamo da je to 0,5. A za Nikolu, kad 38 podijelimo brojem 50, dobivamo da je to 0,76. Ovdje možemo zaključiti kako je koeficijent uspješnosti u pokušajima za dva poena bolji i na strani Nikole. Provjerit ćemo za kraj koliko su uspješni u pokušajima za tri poena. Dakle, na isti način, kad podijelimo 4 podijeljeno sa 10, dobivamo da je to 0,4, a za Nikolu 6 podijeljeno sa 15, gle, dobivamo isti broj. Dakle, u pokušajima za tri poena oba igrača su jednako uspješna. Ako ste vi zbilja bili sportski menadžer tog kluba, onda ćete naravno potražiti još dodatne statističke podatke i u odnosu na to što vaš klub treba, treba li nekog šutera koji je precizniji sa crte za slobodna bacanja ili igrača koji je efikasniji s polja, odlučiti koji košarkaš je bolji za vaš košarkaški klub. Idemo sada na treći primjer. Pažljivo pročitaj zadatak. Video u ovom trenutku pauziraj, riješi zadatak u bilježnici i onda kada budeš spreman, pokreni video ponovo. Dakle, u našem zadatku Nera želi 200 eura promijeniti u kune, a njezina prijateljica Sara želi promijeniti 3000 forinti. Došli smo u neku mjenjačnicu i pogledali tečaj.
napravili su kalkulaciju i zaključili koliko će kuna dobiti svaka od njih. Dakle, prvo ćemo promotriti malo ovu tečajnu listu. Ona se sastoji iz nekoliko redaka i stupaca. U stupcima su redom istaknute države, odnosno oznake valute tih država, novčana jedinica i tri tečaja, kupovni, srednji i prodaj. Kupovni tečaj je tečaj po kojem banka ili mjenjačnica otkupljuje novac od građana. Prodajni tečaj je tečaj po kojem banka prodaje devize svojim građanima. Dakle, kada gledamo za Neru, ona želi eure promijeniti u kune. Kada malo detaljnije pogledamo, dakle, vidimo kako će za 1 euro dobiti nešto malo više od 7,5 kuna. Naravno, mi ćemo u ovom zadatku 200 eura pomnožiti sa kupovnim tečajem i dobit ćemo rezultat 1505,58 kuna. Dakle, Nera će za svojih 200 eura dobiti nešto malo više od 1505 kuna. Sada ćemo isti postupak ponoviti za Saru. Dakle, Sara želi promijeniti forinte. Gledamo dakle koliko kuna dobijemo za 100 forinti. 3000 ćemo prvo podijeliti brojem 100 i dobit ćemo 30. Nakon toga ćemo broj 30 pomnožiti sa iznosom kupovnog tečaja i dobiti 63 kune. Dakle, Sara će za svojih 3000 forinti dobiti 62 kune i 94 lipe. Slijedi četvrti zadatak za vas. Opet zadatak pažljivo pročitaj, video u ovom trenutku pauziraj, a onda kada budeš spreman pokreni video ponovno. Četvrti zadatak je u stvari zadatak iz jednog predmeta kojeg ćete dobiti u narednim godinama. To je predmet fizika. U fizici se između ostalog promatra i proučava gibanje tijela i jedan od podataka kojima opisujemo gibanje tijela je brzina. Dakle, zato ovaj zadatak ima ovakav naslov. Dakle, zanima nas koliko kilometar pređe naš automobil u jednom satu ako za 3 sata pređe 360 km. Dakle, kada podijelimo 360 brojem 3, dobivamo da naš automobil u jednom satu pređe 120 km. Dakle, svaki sat vremena pređe će 120 km. U prvom satu 120, u drugom satu još narednih 120, pa je to ukupno 240 i konačno za 3 sata će prijeći 360 km. Drugi dio zadatka je bio dio u kojem smo trebali izračunati koji put će prijeći za 5 sati i 30 minuta. 1 sat ima 60 minuta i 30 minuta, kao što znate, predstavlja pola sata. Dakle, naših 5 sati i 30 minuta kao decimalan broj možemo zapisati 5,5 sati, 5,5 sati. Naravno, ostaje nam sada pomnožiti ovih 5,5 sati sa 120, jer toliki put pređe u jednom satu i dobivamo kako će naš automobil sa 5,5 sati preći 660 km. Slijedi peti zadatak za vas. Dakle, zadatak pažljivo pročitaj, riješi u bilježnici, u ovom trenutku video pauziraj, a onda kada budeš spreman, pokreni video ponovno. Dakle, u našem zadatku stoji kako je Marija napunila 18 godina i odlučila se odseliti od roditelja. To je jedna važna životna odluka koja svakog od vas čeka u nekom narednom periodu. Marija je odlučila kupiti mali stan od 40,4 metra kvadratna i svaki kvadratni metar tog stana košta 1255,5 eura. Zanima nas koliko je ukupno platila svoj stan. Do rezultata ste siguran sam došli množići ova dva broja. Kada pomnožimo 1255,5 sa površinom stana, dobivamo kako Marija za svoj stan mora izdvojiti 49.387,65 stotinki eura. Slijedi šesti zadatak za vas. Dakle, u ovom trenutku zadatak pažljivo pročitaj, video pauziraj, a onda kada riješiš zadatak i kada si spreman, pokreni video ponovno.
Dakle, učenici 5A pripremaju se na izlet. Ukupni troškovi izleta iznose 4.720,25 kuna. Imaju neku donaciju od 600 kuna koju će iskoristiti za uslugu prijevoza autobusom, a ostatak cijene izleta dijeli se na 25 učenika. Zanima nas koliko novaca treba uplatiti svaki učenik. Prvi dio našeg zadatka će biti naravno oduzeti ova dva broja. I dobivamo da se na ovih 25 učenika dijeli tih 4.120,25 kuna. Naravno, podijelit ćemo ova dva broja. 41 podijeljeno sa 25 je 1, 1 puta 25 je 25, do 41 je 16. Spuštamo 2. 162 podijeljeno sa 25 bi bilo 6, 6 puta 25 bi bilo 150, do 162 bi bilo 12. Spuštamo sljedeću znamenku, to je znamenka jedinica, 0. 120 podijeljeno sa 25 bi bilo 4, 4 puta 25 je 100, do 120 je 20. Spuštamo prvu decimalu i odmah u rezultat postavljamo decimalnu točku. 202 podijeljeno sa 25 je 8, 8 puta 25 je 200, do 202 bi bilo 2. I spuštamo znamenku stotinki. Dakle, 25 podijeljeno sa 25 je 1, 1 puta 25 je 25, do 25 je 0. Odgovor na pitanje koliko treba platiti svaki učenik je 164 kune i 81 lipu. Na kraju današnjeg sata predlažem vam da koristite poveznice koje smo pripremili za vas i na taj način još dodatno produbite svoje znanje vezano za račun sa decimalnim brojevima. Do našeg sljedećeg susreta, srdačan pozdrav!